vodimo na koncert jednog od najboljih hrvatskih pijanista. Glasoviti Lovro Pogorelić nastupio je pred osječkom publikom u koncertnoj dvorani Franjo Krežma. Donosimo vam djelić atmosfere. Hrvatski klavirski lav, pijanist s velikim P, klavirski talent iz kategorije velikana. Samo su neki od nadimaka i epiteta kojima glazbena kritika i publika oslovljava i opisuje pijanista Lovru Pogorelića. Na radost mnogih, ovaj umjetnik kojeg je uvijek užitak slušati nastupio je u Osijeku. Izveo je sonatu Josipa Slavenskog te tokatu i simfonijske etide Roberta Schumana. Glasovirski recital Lovre Pogorelića inače je dio glazbeno-edukativnog ciklusa Panona Musico tra Educado 2026. koji se održava u gradovima i povijesnim prostorima Slavonije i Baranje s posebnim naglaskom na edukaciju mladih, razvoj publike, interpretaciju na povijesnim instrumentima i povezivanje umjetničke izvrsnosti s razvojem zajednice i kulturnog turizma. Misija naše udruge je usmjerena na promicanju umjetnosti, kulturne baštine i glazbenog stvaralaštva kroz interdisciplinarne projekte, koncerte i edukativne programe kojima želimo približiti umjetnost široj publici i pridonijeti kulturnom razvoju istočne Hrvatske. Upravo je iz te ideje i nastao koncertni ciklus Panona Musico. Tijekom godine održat će se još 7 koncerata, a posebno bih istaknula blok od 5 koncerata koji će se održati krajem kolovoza i početkom rujna u povijesnim prostorima, a to su 3 dvorca, Našice, Donji Miholjac i Valpovo, te Guri Mihalović u Peričancima i Palači Gutman u Belišću. A mi se još nakratko vraćamo osječkom koncertu i Pogoreliću, danas redovitom profesoru na Zagrebačkoj muzičkoj akademiji te gostujućem na Talijanskoj, koji je svoj koncertni put započeo već sa 17 godina. Utemeljitelj i umjetnički voditelj Bach Art festivala, te usto solistički ili s orkestrom ostvaruje pijanističke kreacije uvjerljive snage i nepobitne individualnosti.